Blaženo jutro koje padaš u svjetlom slapu u tu sobu. Već nema rane da mi zadaš. Počiva mrtav u svom grobu. Možda ćeš ipak da potpiliš pepelom iskru zapretanu. Jer evo, trome grudi širiš čeznućem suncu, jorgovanu. Dijeliš mi neke tihe slasti. Kada u tvom zaru vidim knjige na polici i cijeli tmasti vidikte, sobe pune brige. Za mene ipak nešto fali u ovoj uzi bez raspeća. Na dragoj usni osmijeh mali. U čaši vode kita cvijeća. Blaženo jutro koje padaš sa snopom svjetla u tu sobu. Već nema smrti da mi zadaš, no vrati ljubav ovom Jobu.